Poštovani gledatelji, dobro večer. On je svjetski priznat astronom, ali i omiljeni učitelj tisućama djece. Jedan od najuspješnijih tragača za asteroidima svih vremena. Kultna osoba hrvatske znanosti. Čast mi je zadovoljstvo u emisiji u svom filmu pozdraviti Korada Korlevića. Dobro večer, dobrodošli. Dakle, voditelja zvijezdarnice i znanstveno-edukacijskog centra u Višnjanju. Dobro večer. Ma, dobro večer i hvala na pozivu. Ono kultno, ovo ono možda radoznala osoba. Dobro, radoznala, ali evo, ljudi vas vole slušati. Mnogi, kad sam rekla da ste gosu, rekli, jedva čekamo tu emisiju. Bili smo na njegovim predavanjima. Evo, to je jedna tema koja je dosta onako interesantna. Gledate u zvijezde, to je onako koliko znanstveno, nedokučivo toliko i mistično. E, ako sam se dobro informirala, a vi me ispravite ako griješim, vi u ovom trenutku na putanji planeta Zemlje je oko 19, preko devetnaest tisuća različitih tijela koja se mogu negdje ukrstiti sa zemljenom, putanjom, sudariti ili ovako nešto. No, ja, mi obično nemamo percepciju koliko je sunčev sustav gusti, jer obično spominje sunce, planete, a to mnoštvo otoka između je manja priča, ali obično se spominje da negdje između Marsa i Jupitera toga ima. Uh -huh. Znači, tamo ima preko milijun komada većih od jednog kilometra. Ali kad se spustimo na razinu zemlje, uh -huh. onda u zavisnosti, recimo da onih koji su potencijalno opasni, ali što se na engleskom zove hazardu hazardous object, njih ima trenutno preko 20 tisuća, jer je to, to nije broj koji je... To je posao koji se upravo radi, recimo, uh -huh. od sinoć su još dva. Tako da smo prešli 20 tisuća potencijalno opasnih objekata u blizini. Mm -hmm. Najveći broj tih objekata otkrila je NASA kao najveća svemirska agencija. Međutim, je li moguće da je zvijezdarnica u Višnjanu praktički vrlo visoko u tom poslu, čak druga na svijetu po broju otkrivenih nebeskih tijela? Kako se vi možete mjeriti sa najvećom takvom američkom agencijom svemirskom? Ipak sve razlika. Znači, kad gledamo onaj dio što smo mi otkrivali nebeskih tijela jedno, onaj dio koji radimo trenutno gdje smo dobri, trenutno nismo drugi, nego smo četvrti u tom poslu, jer se to isto mijenja. Dobro, status. ali to isto je jako visoko za jednu malu zvizdarnicu. S tim da treba reći da glavni otkrivač trenutno nije NASA, nego američka vojska. Uh -huh. Znači, njihovi teleskopi na Havajima, u stvari sada prednjače u, u Recimo da je to kontrola leta, da ne bi neko možda od slušatelja pomislio da ovo neka astronomija, da mi zbilja gledamo u cijevi. Ovo je hrpa monitora, računala i ako netko je gledao filmove kako gleda kontrola leta i kontrolor gleda monitor sa svim onim avionima, uh -huh. ovo je naš posao. Znači, uh -huh. Mi gledamo tijela koje ulaze u blizinu zemlje, ona koje su poznata, ona koje nisu, ona koje nisu ili koje signalizira da je moglo bi moglo biti interesantna, mi mjerimo položaj, provjeravamo da li idu u pravcu zemlje ili ne. Uh -huh. Tako da daleko više na kontrolu leta nego na onu astronomiju koju smo navikli. Naravno da se rade ponekad i lijepe slike. Evo ih, recimo, to su slike koje smo digli sa vaših stranica nekakvih. I ovo su slike koje radimo za kalendar. Aha, pa on dobro, je lijepe naš su. On je naš Ali posad. to tako izgleda u stvari? je tako izgleda, to je ono, astronomija je daleko, daleko više od toga. Kao i biologija koja se bavi slonovima i salatom, tako i mi se bavimo jednim jako uskim područjem i uh -huh. u tom području smo dobri, a to je praćanje opasnih objekata. Uh -huh. Recimo, koliko sada, na primjer, opasnih, baš opasnih objekata eventualno ima i koliko bi vremena prošlo od časa kada biste ga vi uočili, ako postoji takav, do časa, recimo, sudara sa zemljom. Nije tako jednostavno za odgovoriti. Uh -huh. Zato što za početak mi ne znamo gdje se nazi veliki dio tijela. Sad neku večer jednoga smo pratili nakon što je prošao kraj zemlje jer došao iz pravca sunca. Sunčev sustav nije sav noć. Uh -huh. U pravcu sunca je dan i tamo ne možemo promatrati. Primijetili smo ga kada je iz pravca sunca prošao kraj same zemlje i udaljavao se dalje. Znači ovo bi bilo nula naprosto Aha. nakon što nas udari znali bi da postoji. Teleskopi koji bi najbrže trebali reagirati su teleskopi LAST alert sistema iz, iz Havaja, negdje oko tri dana se pretpostavlja da će nam dati prednaja udara ako dođe iz pravca noći. Uhum. Ali prava priča nije ni to. Prava priča bi trebalo biti da ga mi otkrijemo desetljećima prije. Uhum. Izračuna se da će doći do udara i da se stignemo pripremiti ili da ga stignemo uništiti. Znači ideja nije tri dana i eventualno javiti ljudima maknite se s morske obale, dolaze tsunami uhum. ili to područje će biti uništeno. Uhum. Ali prava priča je otkrit ga desetljećima, stoljećima prije. To za sada znači nije moguće? Sa svom tehnologijom. Ma budimo iskreni ako smo mi četvrti u svijetu, cijela mreža ne radi dobro. Uh -huh. Znači, kad pogledamo resurse koje mi imamo, a to je kreativnost, drugi imaju stotine milijuna dolara, ali opet cijeli taj posao nije dobro odrađen do sada. Mm -hmm. Recimo da u narednih tri godine ćemo imati sustav koji konačno kreće funkcionirati. Mm -hmm. Zadnji takav udar, odnosno sudar, se dogodio više, prije, od, više od prije stotinu godina u nenaseljenom dijelu Sibira. Vi ste bili na tom mjestu udara. Tamo je 1908. ako se ne varam opustošeno područje od 2000, više od 2000 četvornih kilometara. Kakva je to gromada bila? No, nije bio velik. To je bio recimo veličina jedne sportske dvorane, Aha. 40 metara u promjeru. Tako... Ali takvu je štetu ipak napravio, 2000. tisuće energija, kinetička energija, brzina mu je bila 20 km u sekundi. Tako da tu čini energija. ali Mi smo imali i, i poslije udara. Recimo, bio je 2008. udar u Nubijsku pustinju u Sjevernom Sudanu, ali kako je to pustinja, niko nije zabilježio ili niko nije bio tamo da ta strada. Onda je to preskočena priča. U međuvremenu smo i naše društvo promijenilo sustav interesa prema vijestima. Znači, vijesti koje su neugodne za potrošače u principu se proska, preskaču potrošači inače ne troše. Aha. Ali mi imamo daleko veće udare zapisano u legendama. Ako neki komad udari u zemlju, najveća je vjerojatno da će udariti u ocean jer je toga najviše. I naši preci su to i opisali. Opisali su mega tsunami, koje nastaje tada i kiša koja je padala nakon toga tako da i digle su se vode i padala kiša 40 dana je naprosto prepričano doživlja i nekog je preživio udar u indijski ocean jednog takvog objekta. Mm -hmm. Dakle to kao spamtimo. Vi de facto provodite e, noći u stvari promatrajući nebo. To je vaš posao između ostalog i onda te podatke na neki način analizirate i prosljeđujete sličnim svjetskim adresama koje se bave istim poslom Postoji mre, za početak to nije moj posao nego trenutno ga ja radim jer nemamo nikoga da to može preuzeti recimo da to je moj hobby. Aha, dobro. Pa A pa to moj hobi još ljepše posao mi je edukacija i ovaj drugi dio problemu oko organiziranja cijele te priče koje radimo ali da se vratimo postoji svjetska mreža koja se zove znači International Asteroid Warning Network. I unutra su uključene zvijezdarnice koje imaju zadatak peglati nebo i oni su nešto kao psi tragači. Uh -huh. Nakon toga dolaze zvijezdarnice koje to što su točke koje su koji su oni odredili da bi mogo biti interesantan objekat snima se i šalje. Sve se šalje u matematički centar koji je na sveučilišti Harvard gdje su matemačari koji kontroliraju i slažu sve te podatke u jednom puzzle. Kao i kontrola leta. Jedna, jedan subjekt naprosto je nemoćan prema nečemu što se dešava 24 sata, a ti imaš 12 sati dana. dan. Znači moraju kolege kao i štafetu preuzeti uh -huh. i raditi dalje mjerenja za sve objekte koje su interesanti. Mi smo zgodno postavljeni jer smo na 11 sati od Havaja. Uh -huh. man kad stignu matemačari obraditi, mi krećemo s radom i dobijemo paket sređen onoga što je otkriveno sa Havaja da preuzmemo i mjerimo ono što je posebno interesantno. Otkad seže vaš interes baš za zvijezdano nebo, za promatranje nebeskih tijela? Baš to. Dosta rano. Recimo tamo negdje šest sedmi razli osne škole kad sam počeo mrziti upitnike u knjigama. Uh -huh. Kakva je to svijet i znanost ako se ne zna? Uh -huh. I tada nisam shvatio da kad jedan upitnik makneš, iza su tri druga. Tako da broj upitnika samo raste, pokušaj da tamaniš ih. Uh -huh. I i nije samo astronomija. Znači, astronomija je trenutno ono dio koji se jako, jako bavimo, ali ono čini jednu sedminu posla koje gradimo u Višnjanu. Tako da reći da je samo astronomija interesantna bilo bi naprosto. Možemo od arheologije, biologije i po ABC dići sve do zoologije, sve je naprosto fascinantno to ćemo malo kasnije. Sad predlažem da pogledamo kratki kurikulum vite koji ćemo uh, pokazati našim gledateljima. Dakle, vaš, vaš uh, lik i dijelo, što ste sve radili, čim se sve bavite, pa ćemo nastaviti razgovor. Ko rada sam upoznala prije nekih 20 godina u Višnjanu. Um, tad sam bila studentica ovdje gdje sada radim na fizičkom ocijeku PMF-a u Zagrebu. I um, jedan kolega koji je sa mnom studirao mi je pričao o Višnjanu, bio je već tamo, kako je tamo super i kako postoji teleskop i kako je Korado odličan i onda me je povukao za sobom da provedem neko vrijeme u Višnjanu i tako sam došla. Rada Korlevića upoznala sam kroz svoj posao, radeći nekakvu, nekakvu emisiju ili prilog za obrazovni program Hrvatskog radija gdje radim. Ali nemojte me pitati uopće kada, ni kojim povodom, jer ne znam. Ne mogu se više sjetiti, uvijek kad ga sretnem imam dojam da se znamo od uvijek. Mislim da je Koradov najveći doprinos u Astro Zajednici zvijezdarnica koju je uspostavio i praćenje tijela koje se nalaze blizu Zemlje. To su tijela koja su potencijalno opasna za Zemlju jer se mogu sudariti sa Zemljom i izazvati velike katastrofe. Tako da postoji internacionalni koordinirani program da se takva tijela prate da bi se mogle proračunati njihove orbite, predvidjeti dovoljno unaprijed kada bi i da li bi neko tijelo moglo zapravo doći dovoljno blizu Zemlje da nam napravi neku štetu. I u tom kontekstu je um, rado razvio zvijezdarnicu koju je razvio, koja konkurira doslovce sa nasom što se tiče kvalitete praćenja tih tijela. Plemenit, hrabar, iskren, autentičan, izuzetan čovjek. Sarkastičan, iskren, vizionari. Ko rado osobno i ko rado kao profesionalac se uopće ne razlikuje. To je uh, jedna, ista, iskrena, smjela, skromna, prekrasna osoba. Uh, to je valjda zato što uživa u tome što radi i što vjeruje u to što radi. Dakle, kreativnost mislim da um, ga određuje, um, kao i ustrajnost. Dakle, to što je on uspio postići sa zvijezdarnicom u Hrvatskoj, koji je uspostavio, sagradio i dignuo na nivo kompetitivnosti u razini nase što se tiče promatranja tijela koja se nalaze blizu zemlje, je naprav, naprosto fascinantno i zapravo jedan, prekrasan i jedinstven primjer toga kako kreativnost i ustrajnost sa pravom vizijom mogu učiniti čuda zapravo pa čak i u jednoj maloj Hrvatskoj. mogu dati samo svoj osobni, onako, osobno mišljenje o tome kako mislim da ljudi mladi ljudi gledaju nakon rada um, i mislim da ga vide um, kao primjer i, i dobar uzor um, kako bi se stvari trebale raditi um, i mislim da osjećaju uz njega zapravo sigurna sam da mnogi osjećaju uz njega koji prođu njegove škole da dobivaju možda i prvi puta u životu prostora da izraze svoju onako u standardnom društvu možda pomalo čudnu, znanstvenu ili tehničku kreativnost. Mladi ljudi koji tamo dođu uhvate najbolje znanje koje mogu, eksperimentiraju, iskušaju se i sami u prirodnim znanostima fizici, astronomiji, robotici, biologiji, kemiji bilo čemu, shvate li to za njih, odu dalje svojim putem, dobiju savjet kako i kamo možda i jednog dana kada postanu odrasli ljudi, doktoriraju skupu puno znanja, vraćaju se ponovno ko radu i mlađim generacijama šire to znanje. I to su koncentrične kružnice znanja. A mislim da ko rada mladi ljudi um inspiriraju zapravo. Mislim da je jedna od njegovih najvećih motivacija u tome što radi, utjecati na mlade ljude, pozitivno utjecati na mlade ljude i pokazati im koliko mogu postići i koliko se mogu osjećati i slobodni i sretni u konačnici zato što rade ono što osjećaju da bi trebali raditi bez da se daju sputati od nekih ograničenja koje svi osjećamo tokom života. Evo, vidjeli smo, gotovo 40 godina proučavate svemir. Vi ste na početku radili kao profesor u osnovnoj školi u Višnjanu i predavali ste mnoge predmete. Završili ste politehničke znanosti u Rijeci. Kad radiš u kad se vratim u prošlost, toliko, kad sam počeo raditi i radiš u matičnoj školi na dvije područne škole u jednom tijelu svijeta koji je tad bio izuzetno nerazvijen, a to je centralna Istra. Onda nije bilo što si završio na fakultetu, nego naprosto ravnatelj dođe i kaže fali nam profesor engleskog jezika, matematike i biologije i likovno. Ko rado možeš preuzeti. Sve rekao sve mogu, ali glazbeni neću. I onda je te seoske škole tada su naprosto bile takve da je nestručno zastupljena nastava bila naprosto normalna, nije se moglo naći ljude. Da. Da, onda... Predavao sam sve osim mm -hmm. glazbenog. Sve osim glazbenoga. Koliko uh, vam treba, recimo kad dolazu djeca u, u, vašu, u vaš kampus, da tako kažem, koliko vam vremena treba da uh, procijenite i uočite da je neko dijete baš onako izuzetno nadareno. Jer možete prepoznat uh, da u nekome, da tako kažem, čuči genije. Po čemu se to može vidjeti? Ne treba doći ni u kampus. Vidimo koliko je izmanipulirao roditelje. Uh -huh. znači, po tome znamo da je genije. <laughs> između ostalog, da. Jer sposobnost manipuliranja, izbjegavanja posla je nešto po čemu se odmah prepozna darovito djete. Znači, kultivirati svoju ljenost je cilj. A naš posao je postaviti na mamac toliko interesantni zalogaj da shvate ta djeca, da postoji nek veća zadovoljstva i zabava od kultivirati ljenost, a to je stavljati nos u nepoznato. Aha. Ali bilo bi krivo reći da kod nas dolaze samo daroviti geni. Svako marljivo djete Aha ima jako, jako sjajnu budućnost ako se sa njim radi, tako da... Darovit ima jedan drugi veliki problem, a to je... velika mogućnost neuspjeha. Šta to znači? Hle, ako si darovit, a ne iskoristiš taj dar, onda si luzer. Uh -huh. Jer prava riječ, gubitnik a šta je izgubio gubitnik? Dar. Uh -huh. Znači imati Dar je ustvari prokletstvo i sa tom djecom treba puno raditi, imat će puno izazova u životu i to ne samo znanstvenih, nego jako puno i životnih izazova i kad idemo pogledati ili pročitati biografije velikih znanstvenika, umjetnika, pjevača, oni može se nazgražati na, na koliko su loše prošli u životu. Mm -hmm. Baš zato što ne postoji uvijek taj srazmjer akademske inteligencije, mudrosti. I to je naš posao da pokušamo to popravljati. Mi ne idemo nekome koji je jako jako dobar učiti ga još matematike na to brzinu koju oni uče to čemu su daroviti je tolika da ih niko ne može slijediti čak ni mentor ali onaj dio koji ih možeš naučiti je da svaka ta stvar ima i timski rad i da ima etiku i da ima važnost za zajednicu i za društvo i da su mu tu kolege i to je onaj dio koji fali znanstvenicima i umjetnicima ako taj dio damo etike i ljudskosti onda smo napravili puno vrlo interesantno, pogotovo mi je ovo onako intrigantno da ta djeca koja su eto, je izuzetno nadarena i zato imaju zapravo i više izazova kroz život da tu svoju nadarenost, da su inkliniraju ljenosti. E, to mi je onako interesantno. Znači, zanima ih samo ono što je njihov dar, a ovo drugo sve im je sporedno, ili kako? Pa to je tako normalno. Mm -hmm. no, mislim, mislim. A... A... Ima još jedan način kako ih prepoznaje. To je sposobnost da ne čuju i da ne vide oko sebe ako rade nešto što im je interesantno. Ta sposobnost odlaska u flow. Da li to gledaju televiziju, kompiterske igre, mobit ili nešto i ti razgovaraš sa njima i oni te ne čuju. To je isto jedna od predispozicija ljudi koji će imati veliki uspjeh ako ih se uspije motivirati da krenu raditi posao koji oni mogu i koji može biti jako, jako interesantan. E, dakle, cijeli život ste okruženi djecom i predani ste edukator. Kako gledate uopće na način obrazovanja današnje djece u Hrvatskoj. E, stalno imamo te prijepore oko toga, je li ta kurikularna reforma dovoljna, je li to pravi put, kako vi gledate? Čini li ona nekakvu razliku? recimo da je pitanje koje možda nije primjereno u ovoj emisiji, ali recimo da, ajmo kao učitelj, kad bi trebao ocijeniti školstvo u Hrvatskoj, ne, to je bila jedna nategnuta trojka. Znači nije dobro. Kad bi htjeli učiti od svijeta kako se radi posao, mogli bi naći interesantnih, u Izraelu, u, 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 u baltičkim zemljama, iskustva u Singapuru, što u toga koristiti kao osnovu, ali to ne može biti nešto što se ide pitati roditelji ili sindikate. To mora biti odluka politika da želimo jedno moderno školstvo koje će pripremiti tu djecu za svijet koji dolazi da će Hrvatska biti zemlja koja će biti lider u recimo biotehnologijama. Ali taj dio... Neko treba donijeti političku odluku, znači kada smo imali dva Nobelovca iz područja kemije i biotehnologija, ovo je jako dobro područje gdje bi mi mogli nastaviti taj posao raditi, ali nema političke volje da se to riješe. Ali ne možemo sa reformom koja u stvari pokušava repri, su industrijske revolucije napraviti, napraviti taj posao nima drugi dio koji je bolji u toj priči, da ima hrpa udruga, da ima ravnatelja, da ima učitelja koji svide da nije škola da zadovolji potrebe sindikata, roditelja, politike, nego da je škola radi djece i da oni onda organiziraju taj dio koji čini ekstra u odgoju te djece. Nažalost, nema svugdje nije sistematski to ono što bi trebalo riješiti koliko je dosad djece prošlo kroz vaš edukacijski centar u Višnjanu? imate li neku okvirnu brojku kako to uopće sve financirate jer tu djecu djec treba negdje smjestiti uvijek čitala sam muku na neki način mučite sa financiranje tih projekata ima li institucija kao ministarstvo znanosti recimo sluha za ono što vi radite s djecom mi smo za početak u tom poslu 40 godina. Bilo je trenutaka kad je bilo apsolutno nula i pokušaj da nas se ukine do toga da smo imali i apsolutnu podršku. Znači, to je nešto što ide u vrijeme. Onda imali smo pomoć lokalne zajednice do kraja, i lokalnu zajednicu u neko vrijeme koja je htjela nas isto tako likvidirati. Opet zavisi od onih ciklusa proklestva, četiri godine, izbori lokalne zajednice okay. i svi oni interesi koji oko toga. Ne postoji konsenzus šta je važno u društvu, šta nije važno. Kad idemo gledati koliko je djece prošlo, zavišli koliko dana su bili kod nas. Ako uzmemo djeca koji su došli bili tjedan dana, u i radili na projektima, sad smo već prešli pet tisuća njih koji su odradili i to je i odgovor kako se financiramo. Jednim dijelom ti isti učenici koji su nekad bili iznenade nas i poklone neki novac. Ili kad smo imali crowdfunding kampanju, tri puta više novca smo dobili nego što na početku mislili da će nam dati. S tim da su neke od tih učenika nam javljali anegdote koji su imali u pokušaj da za Amerike pošalju novaca za Istočnu Europu, gdje je banka sve blokirala u strahu da nije netko ukrao neke kreditne kartice i šalje novac u Istočnu Europu. Uh, imamo podršku i kroz projekte koji se sada da rade, ali ne može postojati podrška onom znanstvenom radu koje radimo u Hrvatskom zakonu ustanova nije predviđeno da ustanove koje nisu državne mogu se javiti na natječaj. Znači nikad nije rješena jednakopravnost svih subjekata, recimo kao što je u Sloveniji, gdje svaki zavod bez obzira na osnivača ima pravo pristupiti fondovima. Ali u Njemačkoj, recimo gdje Max Planck bez obzira što nije državna ustanova, ima pravo pristupiti novcu ministarstva. U Hrvatskoj to ne postoji. Pa to je nevjerojatno da jedna Takva adresa koja je svjetski referentna, koja se spominje u prestižnim časopisima iz svoje sfere, koja je suradnik Nase, ne može pristupiti natječajima koji koje se financiraju recimo iz sredstava ministarstva. Mislim... Smijemo pristupiti Europskim fondovima, mm -hmm. ali u principu nam niti ne treba puno. Jednom kad si dobar... Recimo, i radiš s lopatom, uh -huh. kolege će ti uvijek pokloniti veću lopatu. Uh -huh. Tako da očekujemo dobiti isto sad neku opremu iz SAD-a, da budemo još bolji. Ali taj drugi dio, recimo da sad nas je to prestalo i zanimati. Znači, ako je zaključak Hrvatske države da tu ne trebaju ustanove koje nisu državne, to je odabir politike, odabir države puno je pametnih odabira da kroz, kroz vrijeme bilo politike i države čovjek ste koji cijeli svoj život traži između ostalog odgovore i svemira no u više navrata ste izjavljivali da ste zabrinuti za ljudsku budućnost na zemlji prijeti li čovjeku više opasnost iz nekih dubina svemira od nekakvih izvanzemaljaca ili će sam sebi zbog svojih krivih odluka presuditi? Recimo, kad bi išli gledati u postot ili kad bi napravili rang listu opasnosti, astronomske su tek iza šeste. Znači, uh -huh. najveći neprijatelj čovjeka i najveća opasnost je sam čovjek za sebe. To uopće nije upitno. I ona priča, vuk, vuk, naprosto da. I kad sam prije spominjao etiku, kad jednom uđeš u znanost i kada vidiš koliku moć si dobio znanjem, jako, jako je važno tu moć ne upotrijebiti za uništavanje. Zato što svakim danom moć pojedinca u uništavanju je veća. Znači, kada je otkrivena nuklearna energija, kad napravljena atomska bomba, uništavanje je bilo strašno. U biotehnologijama smo tisuće puta opasniji. Znači, biohacking recimo je ena od zelo, zelo opasnih trenutak, kako se bo desilo v prihodnosti za celo človeštvo. Kaj to konkretno znači biohacking? Običajan hacking ti uniči računalo, biohacking ti uniči človeštvo. To je neko, neki virus? Tj. Može biti, ali, ali, ali ne mora biti virus. Mi danas znamo da je to moguće riješiti na drugi način. Da, naravno da su bakterije i virusi najbolji vektori za to napraviti, ali nisu za odbaciti ni gljivice. Znači, da, radi se na tome da kad god se priča o biotehnologijama, biohacking je nešto što ne dolazi u obzir. Ili kad nekoga naučiš koristiti žigice, odmah mu je objasniš da nije lijepo zapaliti zavijese u kuhinji bez obzira što bi to bio što su. Dakle, to su opasnosti koje nas vrebaju. Konkretno, recimo, danas živimo u doba pandemije, još uvijek to traje, još uvijek nije izvestan kraj. E, kako vidite način na koji se svijet nosio s tom pandemijom? I što smo zapravo otkrili kroz ovu pandemiju? Ma ima jedna njemačka riječ koja je to dosta dobro opisuje, to je šlamperaj. Znači, mi nismo imali konzistentnu politiku koja je bila racionalna, koja je bila dosljedna i u kojem si mogo čak i djeci objasniti zašto se to tako mora raditi. Oni su svi zajedno došli u autobusu u školu, unutra su se gurali, vukli, sve. Onda su došli pred školom, svi ih postrojili, onda su tamo morali stavljati maske. Prije toga su se svi popljuvali u školi. Njima sad nije jasno zašto tamo su smijeli, a pred školom i u školi ne. Zašto škola liči na kemijsku čistijonu, oni vani mogu cijelo vrijeme šta god... Kada radiš lanac, onda je važno da sve karike u lancu budu jednako velike, jednako čvrste. Ako je neka strši, onda vidiš da je nelogičnost i to djeci ne možeš objasniti. Ja tu uvijek gledam onog pitanje kao i djeca. Zašto to tako ide? I onda vidim da ako netko inzistira na jednom momentu i pretjeruje, onda znaš da je to sve skupa neozbiljno. A recimo da je dobro došla kao trening za onu pravu pandemiju koja će doći iza jer ovo je bila jedna skromna pandemija u odnosu što je moglo biti da je ebola pobjegla ili da je MERS ili neki drugi od puno, puno gorih koronavirusa uspio se probiti. Znači ovo je jedan jako dobar trening za vrijeme kad bude trebalo to znati. I vi evo, nas sad kao futurolog i to vam je jedna od vaših strasti, upozoravate praktički da vrijeme pandemija nije prošlo, da šta više je tek dolazi po vama. Pa nas je sve više na zemaljskoj kugli i promet je sve brži. Nekad jedna pandemija da bi došla kuga iz Krima do Europe trebalo je deset godina. Mi smo danas, ako se nešto desi na aerodromu u Zagrebu, bit će u Tokiju 24 sata. Čili Frankfurt, Frankfurt, nekoliko presjedanja, nekoliko kihanja na raznim aerodromima, evo ti ga svugdje po svijetu. Svijet više nije jedna... Svijet je ono docloce sada globalno selo. Znači šta god se desi, negdje, koliko nam treba da mi to doznamo, imamo u vijestima, sat, dva, ponekad prije doznamo da je bio potres nego što su spasitelji stigli u to razrušeno područje i stiču. Da. Bez obzira na sve to skupa, dakle i biotehnologiju i biohacking i ta predviđanja i veliko znanje koje zapravo ima ta struka, mi smo na neki način kao, kao čovečanstvo ostali zatečeni. Kako je to moguće? I zapravo još ne znamo kako ćemo se... Izvući iz ovoga i još se nadamo da se to više nikad neće ponoviti. Imamo li mi zapravo na, na, kao lidere ovog svijeta ljude koji razumiju o čemu se to u stvari radi? Mi te kako se razumije? Svjetska medicinska organizacija prije deset godina rekla da nam dolazi statistički pandemija u kojoj će biti nekoliko milijuna mrtvih i da će najvjerojatnije uzrečno biti koronavirus. Mm -hmm. I... Čak su i sugerirali da se naprave sve pripreme za nešto tog tipa jer unutar deset godina statistički nam to dolazi. Mi to nismo napravili. I je. Napravljen je dobar dio posla. Ne bi bila cijepiva tako brzo napravljena. Uh -huh. Znači, na Eboli, na Mersu se razvijala tehnologija i podloge za cijepiva i mi umjesto da imamo deset godina do razvoja cijepiva, napravljamo sve u godinu dana. Uh -huh. Znači, onaj dio koji nije bio odrađen, da se nije sufinancirala istraživanje oko toga, ali zahvaljujući pojedincima, zahvaljujući Department of Defense koji je financirao jednu malu kompaniju, modernu, tada da ide razvijati nešto što su sljedeće generacije cijepiva, mi ne bi bili imali to danas što imamo. Tako da, mRNA cjepiva nisu ni prava cijepiva, to su aplikacije na osnovni softver. Ona rade funkciju cijepiva, ali potencijal nečega tog tipa je daleko, daleko iznad biti cijepivo. Mm -hmm. Tako da u narednih godinama ćemo gledati hrpu aplikacija iz biotehnologije koje ćemo kupovati koje aplikacije za telefon. Međutim, zanimljivo je recimo da gotovo na razini svijeta 50% ljudi su protiv cjepiva, zagovornici su nekakvih teorija, zavjere, nemaju povjerenja u znanost. Kako to tumačite? Ali mi znamo već 20 godina da imamo kulturni kolaps. Uopće nije nešto sad za se čuditi. Pogledajmo... Ipak se čudimo. Ali ne, pogledajmo sadržaj programa televizije. Sadržaj većinu onoga što imamo na internetu i onoga što se gleda. I mi vidimo da postoji konstantna trka prema dolje, prema jednostavnijem, čim manje razmišlja, čim više zabave i taj kulturni kolaps je itekako prisutan. I da li se to zna? Da. To je, to je jedan danski futurolog, Rolf Janssen, još prije 25 godina objasnio da nam upravo dolazi cijela civilizacija koja će se bazirati na doživljajima i to je civilizacija doživljaja ekonomije i da ćemo imati problema sa tehnologijama, sa racionalnim i sa svime time. Znači, to je nešto što smo znali i potpuno je normalno da je civilizaciji tog tipa Učitelj više nije ono što je bio u tehnološkoj civilizaciji kad je učitelj, lječnik, farmaceut, župnik su bili najvažnije osobe u, u svom selu ili u svom mjestu. Sada je to netko koji prodaje zabavu i prodaje priču. To je pjevač, to je nogometaš, to je sportaš, to je netko drugi. Ali to je i trka prema dolje. Znači, da li je naša civilizacija onda spremnija se suočiti sa nečim tog tipa? Ili imamo nazovimo to virtualno, nije, nije prava svađa, to je znanstvena rasprava. Imamo nekoliko znanstvenika koji se ne slažu oko pristupa e, borbe u ovoj situaciji protiv virusa. I to je jedna potpuno legitimna znanstvena rasprava. Problem je što ona otišla u dnevni tisak i ljudi nisu percipirali da je to znanstvena rasprava i traži se koju pravu. Nego su rekli niko ništa ne razumije i svi se svađaju. Mm -hmm. Znači, znanstvena metoda je ne da se ja složim s kolegom, nego mi se s argumentima uhvatimo i na kraju ko ima bolje argumente, onaj drugi priznaje ti si u pravu ili tu smo u pravu, saglasimo Aha. i onda idemo prema van. Ona priča koliko ima objekata koji su opasni. Danas je taj broj, sutra će biti jedan drugi broj, preko sutra će biti jedan sljedeći broj. Znači brojevi niš nam ne znače ako nisu definirani u vremenu. To važi i za podatke. Da li smo mi na početku pandemije sve znali o tom virusu? Nismo znali ništa. Nismo znali koliko je zarazan. Prale su se ceste sa varikinom, s idejom da može biti tamo. Mm -hmm. Znači, s vremenom se učili, na kraju smo naučili što je. I te činjenice koje sad znamo se dosta razlikuju od onih prvih. A ljudi mogu reći, onda niš ne znaju. Naravno da niš nismo znali, ali smo učili po putu i to je posao kako se posao radi. Mm -hmm. Ta problem kulturnog kolapsa je nešto što nećemo riješiti. On je tu i ostaje do daljnjega, zato što je proces koji se ne da preokrenuti. Rekli ste da smo društvo koje se prije svega skrbi o sretnim potrošačima. Što ste po tim mislili? Ma, ako gledamo Hrvatsku, onda smo i društvo koje se trudi, čija budućnost su umirovljenici, a ne djeca. Znači, kad pogledamo kako djeca ne mogu glasati, sve stranke, svi, svi su za umirovljenike, jer predstavljaju veliki dio društva. Mm -hmm. e, to je isto jedna trka prema dolje. Znači, može neko izjaviti da bogatstvo Hrvatske su šume, vode ili nešto. Bogatstvo Hrvatske su samo djeca. Bez toga ovo drugo je sve nešto što je mrtvo. S druge strane se suočavamo sa demografskim kolapsom, sa iseljavanjem i to ljudi u najboljim godinama i to obrazovani ljudi odlaze. Kako gledate na to? Mislim, ja sam očan kad se to dešava. Znači, ti odradiš, recimo, recimo da je društvo odradilo skoro Ajde, recimo da je odradilo 10, 15, 16 godina školovanja pojedinca. I mi smo svi plaćali porez da bi se to dijete školilo. Mi smo u Višnjanosti, ono radi recimo 8 godina. I dobijemo eksperta koji je super. I on otvori kompaniju za robotiku u Njemačkoj. Šta smo mi postigli kao društvo ako je ono morao otići kompaniju za robotiku osnovati u Njemačkoj. Da. A šta biste mu vi savjetovali? Da ostane u Hrvatskoj? Ne, naprosto treba sustav biti prilagođen i da mu je tu jednako dobro koliko je u Njemačkoj to radi. Čak i može biti manje dobro. Ovo je bolje mjesto za živjeti nego njemačka znači, Kada se razumijemo da kada bi Hrvatska imala uvjete koji su ala pari uvjetima u svijetu, mi postajemo ono što smo bili u Austro-Ugrskoj monarhiji. Mi smo bili Kalifornija. Znači, kad uzmemo od uh, Opatije, pa tu negdje Kvarner, dio Istre i Pule, to je bio West Coast. Tu su Ukrajinci, tu su uh, praktički iz cijelog carstva. Kad se pogleda prezimena na grobljima u Istri iz tog doba, vidi se da je cijelo carstvo bilo u stvari isti. Mi smo Kalifornija. Da, ideja. Idemo zakonima odraditi da postanemo Kalifornija. Ja predlažem da sada napravimo malu pauzu. Pogledat ćemo naš prilog Dvogled u kojima vaši suradnici i prijatelji govore nešto o vama. Pa ćemo nastaviti razgovor. Krada sam poznala na svom prvom kampu u Višnjanu prije negdje šest godina. I odmah je na mene ostavio baš jako snažan dojam tog nekog gludog znanstvenika koji je toliko kreativan da zapravo zarazi sve ostale tom kreativnošću. On i ja smo najviše surađivali gdje on baš meni bio mentor direktno. Pri izradi novog teleskopa za obzervatori Tičan. On na svom kampu radi astronomiju i informatiku, a mi radimo ono, od biologije, kemije do fizike, baš ima svačega. On u ljudima jednostavno prepozna žar. Evo, ja na primjer studiram strojarstvo i možda me nije toliko zanimala astronomija, ali inženjerski problemi koji proizlaze iz nje, to je ono što ja volim, on je to prepoznao i rekao idemo se baviti time i to je divno. Moram priznati da me iznenadio uh, time što nikad nije prestao biti zanimljiv. Mislim da to i njegova najveća snaga, a to je umrežavanje i povezivanje različitih ljudi koji međusobno surađuju i onda, eto, sve se može. Lakni kalan. Ej! Hey. Kad čujem Ileko Rado, odmah vidim zjezdarnicu na tičanu. To je to, to je to. Izvana bih rekla da je kao sova. Kao neki ludi medo, a iznutra on je zapravo sova. A iznutra ga zamišljam kao jako, jako radoznalo dijete. Super mi je kod njega što zna sve o svemu. To što će vam on zapravo odgovoriti i na ono najbanalnije, naj najgeneralnije pitanje. Kao da je neko jako je komplicirano. Zna malo živcirati kada mu se treba objasniti da nešto možda ipak nije tako jednostavno za napraviti ko što se čini. Nekada malo um, ode predaleko u nekoj digresiji. <laughs> Slažem se i to je isto. Ja mislim da je njegovo najveće postignuće cijeli kamp Višnjan, motiviranje djece. I odgoj svih silnih znanstvenika i vrhunskih ljudi u njemu još bi dodala naravno taj teleskop na Tičanu. Dobro, dobro, to mi je već malo i laska. Van profesor je po tomu što misli da smo mi svi sposobni napraviti što god. Tretira djecu kao male odrasle osobe. Pogotovo kada smo odgovorni za nešto. <laughs> Naučio me da treba biti u životu onako svoj, da znaš da nešto dobro radiš kad te svi ono čudno gledaju. A, to je njegova poznata izjava, to nam često zna govoriti. Njemu je svemir život, stvarnost i ogromna zagonetka. Da može odabrati jedno svemirsko tijelo na kojem bi živio, definitivno bi odabrao Zemlju jer tu se nalazi njegov teleskop. Vjerujem da bi odabrao Mars jer vjeruje u taj njegov potencijal u budućnosti. Korada je najsretniji kad je vedro nebo. Mislim da je najsretniji kad je okružen s puno djece. Ne podnosi nogomet. Um, kreme za sunčanje i astrologiju. Je, yeah, je, yeah, stvarno je. Yeah. Da je Srtića, uh, sigurno bi bio Rick iz uh, Rick and morty -a. Ja kad sam prvi put gledala te crtić, ja sam mislila da su njega radili po, po koradu. Sigurno bi bio master Ugway. Da, da. I ovaj Dexter isto. Ima majcu na Dextera. Da ulovi zlatnu ribicu, vjerujem da bi ju zatražio da svi ljudi ispune svoj potencijal. Da um, svako dijete koje želi doći u Višnjan i doće u Višnjan. Ako rado na mjesec nikad ne bi otišao bez svojeg omiljenog gaziranog pića u velikim količinama. Bez um, vrećice za uzorke a na sunce pak ne bi otišao bez još veće količine svog omiljanog gaziranog pića. A na sunce sigurno ne bi ponio kremu za sunčanje. Za deset godina vidim ga nikako u mirovini. Kako stoji pred novim velikim centrom za istraživanje mladih. Korado je sigurno u svom filmu i taj film bi se zvao... Mentor. Svjetlo na prozoru. Glumio bi ga Morgan Freeman. O, glumio bi ga definitivno Hugh Posljedna rečenica u tom filmu bila bi treba nam veći teleskop. A možda i ne. Evo vidjeli smo prvi put na našem dvogradu sudjeluju mladi ljudi, zapravo djeca, u odnosu na vas, vaši učenici. Koliko vas to druženje s djecom i taj rad s djecom drži nekako zainteresiranim? Je li oni vode vas ili vi njih? Kako to ide? Dosta je komplicirana priča. Za početak taj kontakt sa djecom, sad već je toliko velika razlika između mene i njih da mora ići preko asistenata i mentora dok ne shvate da sam bezopasan i onda ti jaše po glavi. Znači, teško je biti star. Znači taj generacijski jaz ipak postoji. Da, da, i to radimo tako da obično su asistenti četiri godine stariji od njih, mm -hmm. mentori su nekih osam i da one odmah imaju rol model da kaže kad budem malo stariji ja ću biti kao oni. Dosta je teško se poisto vjeti se neko koji ima 60 i više godina, ali s nekim koji ima četrnaest, a ti imaš devet, to već može ići. Mm -hmm. onaj koji ima četrnaest, nekim koji ima osamnaest, može ići. Mm -hmm. Tako da, recimo da imamo stepenice generacijske slušnje. Kako premostite onda da taj generacijski jaz? Koliko vam treba? Kad dođete na predavanje, kad vas upoznaju, kako Jedan to ide? Jedan dan, u principu. Uh -huh. Ma, evo, Čime ih osvojite? Ali nije, ne, nije tako, nego djeca koja imaju talent ili koja imaju strast ili koja su darovita, ne postoji onog trenutka kad prepoznaš da imaš nekoga koji ti je sličan više generacijska razlika. Znači, taj dio nestaje, ali to, to je u svim područjima. Kad ti vidiš da je neko do tebe, i godine nisu važne. Zato što je isti način razmišljanja, razumijevanje na prvi pogled, to je onaj dio koji, koji se aktivira i onda taj dio postane biti nebitan. Budućnost se može nekako predviđati, na neki način i anticipirati... No koliko i na koji način možemo birati budućnost? Možemo li mi recimo sad vidjeti neko nebesko tijelo koje ide prema nama i znati kako ćemo ga u kom trenutku zaustaviti? Odnosno, možemo li kao ljudi donositi odluke za sebe i za društvo koje će činiti društvo boljim? Koliko smo svjesni te neke odgovornosti i tog odnosa prema onome što dolazi? Kako ko? Mhm. Uh -huh. Znači, za početak ne postoji jedna budućnost. I ako baš idemo gledati kod nas, ne postoji ni jedna prošlost, jer su nisu povišće dogovorili koja je bila. Ali mi znamo da postoje budućnosti koje su moguće i da su u obliku lepeze složene. I točka u kojoj se lepeza otvara, mi ih zovemo ključanice kaosa tko se nalazi u ključanici, kao se odlučuje koja će biti budućnost, to se ne zna. Može se desiti svakome od nas. Može se desiti da u ovoj emisiji se bude uključivala budućnost svijeta. Vjerojatnost nije velika, ali kaos je jedna jako, jako čudna biljka. Ne znamo gdje će se otvoriti ta ključanica. Znači, jednom kada se ključanica zatvori i desi odabir, onda se nekoliko godina ne da gotovo ništa napraviti za promjenu mora se čekati sljedeći kaos za moći raditi novi odabir e, taj dio obično čine pojedinci koji razumiju Mahatma Gandijan u ključanici kaosa nakon drugog svjetskog rata englezima rekao mi odlazimo i su rekli da Znači, postoje velike ljudi, velike ključanice, velike kaosi i može se. Ali postoje u svakodnevnom životu nas, u životu djeteta, trenuci kada se radi odabir. I taj dio je važan dati da ne bi neko mislio samo kod nas u u obiteljskom životu, u školi, nešto što su trenuci ushićenja kad neko bira što će raditi u životu dalje. Kaže, ovo mi se toliko sviđa, to ja to želim nastaviti raditi cijeli život. E, to su oni isto tako u našem privatnom životu ključanice koje rade odabir naše budućnosti i to je posao koji pokušavamo i sa mentorima i sa roditeljima dogovoriti vodite tu djecu okolo neka vide neka slušaju neka doživljavaju neka pronađu čim prije ono čime se žele baviti u životu koji je vaš recept evo za kraj emisije poruka recimo roditeljima ostalim učiteljima svima nama kako se postavljati prema toj djeci koja su naša budućnost za početak shvatiti da je to najvrijednije što imaju. Da nikakve auta, kuće, zemlješta, naprosto to je nešto što istrune s vremenom. Djeca su jedina investicija koju imaju i da pronaći toj djeci ono što će biti njihova strast, cijeli život je u glavni posao. Uh -huh. A isto tako ne treba razmišljati što ćemo materijalno staviti djeci. Djeci treba dati najbolje školovanje koje se može zamisliti i budu oni napravili sve sami. Ne treba sumljati u njih. E, uglavnom, nikad ne prestati razmišljati da su oni najvažnija stvar koji se ima. Evo, neka to bude nekakva neka naša poruka za kraj. Gospodine Korlović, hvala vam na gostovanju u emisiju u svom filmu. Hvala vam na ovom inspirativnom i zanimljivom razgovoru. Hvala na pozivu. Poštovani gledatelji, pratili ste emisiju u svom filmu. Naš gost je bio Korado Korlević, voditelj Zvjezdarnice i Znanstveno-edukacijskog centra u Višnjanu. Budite s nama ponovno utorak u isto vrijeme. Srdačan pozdrav!